Hrvatske demokratske zajednice istupaju i nastavljaju djelovati neovisno. Predsjednik Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Vukovara, svi zamjenici predsjednika Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Vukovara, predsjednik Gradskog vijeća, svi vijećnici Hrvatske demokratske zajednice u Gradskom vijeću, dakle 100%, svi predsjednici temeljnih organizacija, dakle 100%. Zašto je došlo do ovakve odluke? Mislim da bi to pitanje trebali upitati, odnosno postaviti na svim nivoima u stranačkoj vertikali Hrvatske demokratske zajednice iznad Gradskog odbora. Nakon 30 godina i 5 mjeseci ja sam odlučio napustiti HDZ. 30 godina i 5 mjeseci. 30 godina i 5 mjeseci sam čekao, pogotovo evo, od ovog predsjednika, sadašnjeg predsjednika stranke, da stranka počne poštivati različita mišljenja. To mi u policiji kažemo pluralizam mišljenja. Svi hvala na dolasku. I evo, na početku samog obraćanja moram reći da je ovo prije svega, i mogli ste osjetiti to po boji glasa i mojih prethodnika, jedan za nas izuzetno težak i emotivan trenutak. Da, napuštamo HDZ, to je, mislim, sada već svima jasno. Također, se želim zahvaliti svima onima koji su nam vjerovali u cijeloj državi i koji nam vjeruju danas, puno je takvih. I molim ih za razumijevanje. Molim ih da pročitaju što nam je težnja, da stojimo čvrsto iza stavova kako smo to činili od prvog dana. Njih molim za oprost, jer smo uvjereni da ovo sve što činimo, činimo iz ispravnih razloga. Na tragu silne mašinerije koja je upregnuta uvijek kad to nije moćnicima bilo po volji. Citira znači članak mene osobno i kaže kako sam prije godinu dana izjavio, odnosno izvijestio javnost, da se neće ponoviti prosvjed koji sam organizirao u listopadu 2018. nezadovoljan radom hrvatskog pravosuđa na procesuiranju ratnih zločina nad Vukovarom i Vukovarcima. I dalje je citat, drugi prosvjed ne bi imao smisla, taj prosvjed više ne bi mogao biti miran, nego onaj koji nosi energiju koja ruši. Pa sam smatrao da postoje mudri putevi kako doći do rezultata. Razlog, najemotivniji razlog, neprocesuiranje ratnih zločina. Jedan razoren grad, nitko u ovoj državi nije odgovarao. Nitko. Drugi razlog, gospodarski razlog. Jeste li svjesni da prvi put u mandatu ove vlade su najveća vukovarska poduzeća dovedena u opasnost sa svojim poslovanjem jer su izgubila prava koja su im dana zakonom o obnovi i razvoju grada Vukovara iz 2001. godine jer su uvedena pravila o potporama male vrijednosti. Treće i ključno, prijelomno, popis stanovništva. Još jednom je u političkoj trgovini između HDZ-a i koalicijskih partnera izdan Vukovar. Kako je izdan? Izdan je jednom nevjerojatnom odredbom i dogovorom da manjinci popisuju manjince.